Koje su prednosti i mane titanium invalidskih kolica? Općenito, dva najpopularnija materijela koji se koriste u proizvodnji invalidskih kolica su titan i aluminij. Titanova invalidska kolica imaju reputaciju kao bolja opcija jer je lagana, jaka i ne hrđa niti korodira. Ipak, titanova kolica su daleko skuplja od aluminijskih, i nije lako zavariti zbog tankosti okvira. To može doći kao iznenađenje ako se uzme u obzir da je titan zapravo gušći od aluminija i stoga teži. Ipak, jer je jači od aluminija, manje je potrebno da bi se napravila kolica, tako da je krajnji rezultat lakši proizvod. Međutim, to bi se moglo promijeniti u bliskoj budućnosti, budući da se razvijaju proizvodne tehnike koje tvrtkama omogućuju rad s aluminijem na drugačiji način od onoga što je ranije bila norma. Titanja je jedan od najboljih dostupnih metala u odnosu na omjer snage i težine. To znači da su invalidska kolica od Titana lakša za održavanje i možda najtrajniji novac može kupiti. Titan također ne pati od zamora na poslu, što je proces s koji metal ili materijal postaju krhki tijekom vremena. Titanova invalidska kolica mogu trajati beskonačno, barem u teoriji, zbog svoje snage i činjenice da metal ne korodira. Stoga je nepotrebno koristiti boje na invalidskim kolicima jer Tita ne mora biti zaštićen od elemenata. To također olakšava držanje titanova invalidskih kolica čistim i novim izgledom. Ako je izgreben, sve što je potrebno je brzo trljanje s istom vrstom pilinga koji se koristi za čišćenje pribora za jelo. Za sve svoje prednosti, titanova invalidska kolica imaju određene negativne aspekte. Najočitiji je trošak. Titan je relativno rijedak metal u usporedbi s aluminijem. Trošak pošibki od titana je preko 30 puta veći od aluminija, a to dovodi i invalidska kolica od titana izvan dosega većine ljudi u financijskom smislu. Titanova invalidska kolica također nisu najudobnija opcija za one koji pate od ekstremne tjelesne nelagode, ona se pomiče i uvija što može uzrokovati bol za osobe u invalidskim kolicima. Aluminije općenito poželjni jer okvir okvira za invalidska kolica mora biti krut. Titanova invalidska kolica također ne obrađuju jednako kao i svoj aluminijski kolega, oni koji se rijetko takmiče u paraolimpijskoj, odabiru invalidska kolica izrađena iz titana.